Svi su se digli na noge zbog urušavanja turizma koji čini oko 20% BDP-a. Nitko ni glasa nije pustio zbog ostalih 80% gospodarstva u kojemu pretežu proizvodnja i izvoz. Izvozna je potražnja već pala, doduše statistika to još nije zabilježena, podaci su dostupni samo za prvo tromjesečje. No ne bude li država shvatila da raznim mjerama obilato treba potaknuti izvoz, bit ćemo u višestruko većoj banani nego da se uruši samo turizam. Josipa Ban. Nakon više od 8 godina rada na razvoju M-senzora, prvog senzora na svijetu za detekciju vlakova u lakoj željeznici, najveća hrvatska tvrtka za razvoj i proizvodnju signalno-sigurnosne opreme za željeznička vozila i infrastrukturu i u vrijeme korona krize uspjela je završiti isporuku velike serije detektora u kineski Wuhu, gdje najveće svjetske kompanije grade novu trasu metroa. Mi smo napravili detektore u suradnji sa velikim tim multinacionalkama iz Amerike i Kine, razvili Japana, razvili smo to, praktički počeli s prvim isporukama prošle godine. Korona je kriza doduše malo usporila realizaciju posla, ali nije ju zaustavila. Malo je problem jer smo trebali završiti projekte, potpisati neke završne zapisnike i praktički dogovarali smo nove projekte za ugradnju koji su i sad stoje tu na stolu, čak i stigla jedna nova narudžba, ali evo, mislim da je to naš projekt budućnosti. Jer su M-senzor planirali proizvoditi maloserijski, no nakon kineske narudžbe i dodatnih upita za proizvodom, tvrtka koja je poslovanje počela prije četvrt stoljeća u Zagrebačkom tehnološkom parku, a koja danas zapošljava 180 ljudi i pobjeđuje na međunarodnim natječajima, mora razmišljati o dodatnim ulaganjima. Mi smo mislili da će ostati na maloserijskom, ali sad sa ovim najavama, sa dobrim radom očekujemo u stvari veće količine i to će možda i rezultirati i novim investicijama, jer to je specifičan proizvod, to nije mobitel koji se radi u milionima komada, to je, ajmo nazvat, tak, specijalistička proizvodnja, skupog proizvoda. Kada bi takvih, kao što je ova zagrebačka tvrtka, bilo više, posljedice krize i ne bi bile tako strašne i dugotrajne, jer su izvozno orijentirane tvrtke te koje najviše ulažu, čak 64% od ukupnih investicija. One i najviše zapošljavaju, nešto više od 50% svih radnika, ali takvih je u Hrvatskoj tek 15%. Kako objašnjava gospodin Viduka, oni na razvoju proizvoda dugo rade, dugo traju pregovori oko narudžbi, ali kada se posao zakotrlja, kriza ga malo usporava, ali ne zaustavlja. Osim velikog i važnog posla u Kini, oni su tako dobili i druge nove poslove. Čak i za nas iznenađenje da smo uspjeli u koroni još 2 zemlje prvi put dobiti prve narudžbe i došli smo do naše 50. zemlje gdje će se nalaziti naši proizvodi. Kad ode ova oprema u Vijetnam, to će biti 50. zemlja. Iako su i u krizi uspjeli otvoriti vrata novog tržišta, to ne znači da korona nije poremetila poslovni proces i način na koji funkcioniraju. Primjerice, rokovi za isporuku materijala nužnih za proizvodnju bitno se produljuju, neki s 4 na čak 12 mjeseci. Dosta imamo opreme na skladištu, recimo u Indiji imamo veliki ugovor od 1. mjeseca, praktički ništa nije išlo, oni nisu ni zaprimali robu jer nisu ju imali gdje primiti. Praktički došlo do obustave, tek sada će početi isporuke, u 6. mjesecu su nam najavili. A kako je to opteretilo vaše poslovanje? Pa opteretilo vas je financijski jer vi računate s nekim prilivima. A računi se ne mogu naplatiti dok posao nije završen, a on je zbog korone prolongiran jer radnici zagrebačke tvrtke nisu mogli odlaziti na montaže u brojne zemlje s kojima posluju. Zato pohvaljuju brzu reakciju vlade i mjere koje su donesene. Ipak te mjere kritizirali su i iz udruge izvoznika u priopćenju neće biti dovoljne. I Ljubo Jurčić s Ekonomskog fakulteta napominje da s ovim razinama izvoza ne možemo očekivati jači rast BDP-a. Izvoz je mjera konkurentnosti i izvoz je način zapošljavanja i razvoja u maloj zemlji. Zemlja veličine Hrvatske, njezin izvoz trebao bi sudjelovati preko 60% u stvaranju bruto domaćeg proizvoda. To je kod nas još uvijek ispod 30%. Primjerice, Srbija ima preko 40%, Slovenija ima preko 60% i sve nadprosječno razvijene male zemlje imaju preko 60%. No hrvatski problem nije samo niska razina izvoza, već i ono što izvozimo. Naime, u našem su izvozu slabo zastupljeni složeni proizvodi, jer izvozimo uglavnom poluproizvode. Zato se i njegovo usporavanje na svjetskoj razini još uvijek ne vidi u hrvatskoj statistici. Naime, prema podacima Državnog zavoda za statistiku, za prva 3 mjeseca izvoz koji je iznosio 27 milijarda kuna na istoj razini kao u istom razdoblju lani. Pad tek slijedi. Možemo očekivati puno veći pad izvoza koji se vidjeti u statistici
u travnju ove godine. A s padom izvoza možemo očekivati i pad investicija u kojima izvoznici sudjeluju s više od 60%. Zato je važno posebno sada isti poticati. No to, nažalost, niti jedna vlada do danas nije shvatila. Od nastanka samostalne Hrvatske proteklih 30 godina ne da nije građena politika za poticanje izvoza, nego de facto mjere koje su hrvatska vlada poduzimali svjesno ili nesvjesno zapravo više su pogodovali uvozu. Hrvatski su izvoznici na početku korona krize predlagali promjenu monetarne politike, odnosno posebne programe HNB-a i HBOR-a kroz koje bi se kreditima iz primarne emisije financirao HBOR za potrebe dokapitalizacije proizvodnih poduzeća. Sadašnja monetarna politika u Hrvatskoj uništava hrvatsko gospodarstvo i veli ako nešto promijenimo propašće bankarstvo. A između takve politike i neke druge politike postoji mnoštvo kombinacija politike gdje se može sačuvati što je uloga bankarstva i da se razvija gospodarstvo. A mi smo ovdje postavili cilj stabilne banke, stabilan tečaj, stabilno ovo, a ubijamo gospodarstvo i ljudi sele vani. Ova je kriza možda pravo vrijeme da se zapitamo što želimo poticati. Izvrsnost koju najbolje vidimo na dijelu u tvrtki za proizvodnju signalno-sigurnosne opreme za željeznicu. Ili ćemo nastaviti istim putom i sve više zaostajati.